prosto prema. U ime specijalne bolnice za plućne... Samo dajte neki signal kad možemo krenuti. Šte da je negdje van ide. Pa da je skroz van. Jel možete ovdje, jel treba van otići na... Ono, na... Ovak je zanimljivo. Izgleda onda kod tunel. U ime specijalne bolnice za plućne bolesti pozdravljam sve prisutne povodom svečanog otvorenja post-covid poliklinike koja je nastala kao proširenje polikliničke djelatnosti specijalne bolnice ovdje u prostoru Doma zdravlja Istok. Posebno pozdravljam gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Tomaševića, sve predstavnike grada, Gradskog ureda za zdravstvo, ravnatelje zdravstvenih ustanova, predsjednika Hrvatske liječničke komore, gospodina Luetića, sve kolegice i kolege i sve prisutne. Ovo je zapravo jedan logičan razvoj polikliničke djelatnosti u bolnici koja se od početka pandemije uključila unutar zdravstvenog sustava u zbrinjavanje pacijenata na tri nivoa. Prvi je preventivni koji se tiče cijepljenja pacijenata sa rizikom anafilaksije i zapravo najveći punkt pacijenata sa rizikom anafilaksije cijepljen je upravo u specijalnoj bolnici za plućne bolesti. Kao što znamo, bolnica je odlukom ministarstva postala sekundarni COVID centar i zbrinjava na 33 stacionarna kreveta oboljele od COVID-a i konačno kroz polikliničku djelatnost zbrinjavaju se pacijenti koji su preboljeli COVID i imaju različite tegobe. Obzirom na potrebu povećanja opsega polikliničkog rada i novog prostora, kroz ovaj sporazum o suradnji sa Domom zdravlja Istok i odlukom Skupštine grada, uređena je poliklinika na ovoj lokaciji koja počinje sa radom kao multidisciplinarni tim iz područja interne medicine, kliničke imunologije, kardiologije i ultrazvučne dijagnostike i neurologije. Evo, to su osnovne informacije. Ja vam se zahvaljujem i prepuštam riječ predsjedniku Hrvatske liječničke komore. Hvala lijepo. Krešimir Luetić, predsjednik Hrvatske liječničke komore. Najprije čestitam specijalnoj bolnici za plućne bolesti u Rockefellerovoj, vodstvu i svim zdravstvenim djelatnicima i zahvaljujem im na višemjesečnom, gotovo dvogodišnjem radu i naporu u liječenju naših COVID bolesnika. I sam sam prošle godine radeći u COVID bolnici Dubrava susreo djelatnike specijalne bolnice za plućne bolesti koji su vrlo profesionalno i predano također i u Dubravi, a i u svojoj matičnoj ustanovi pružali skrb svim oboljelima od COVID-a. Kako je u Hrvatskoj već više stotina tisuća ljudi preboljelo COVID, tako se i otvara potreba za ovakvim ambulantama, dakle post-COVID ambulantama, ambulantama koje će multidisciplinarno skrbiti o svim pacijentima koje osjećaju dugotrajne posljedice COVID infekcije. Pravi učinak ove pandemije moći ćemo sagledati tek na kraju, ali sve je izvjesnije da ćemo uz akutno bolesne i nažalost teško oboljele i one koji podlegnu bolesti vidjeti i ljude koji još mjesecima, a možda i duže, imaju simptome koji se mogu povezati sa post-COVID sindromom. Hrvatska liječnička komora ulaže napore kako bi liječnici i ostali zdravstveni radnici što mirnije, što profesionalnije i što predanije mogli obavljati svoj posao, pa s tim u vezi pozdravljam i napore grada Zagreba da se ovakva ambulanta približi našim pacijentima, jer podsjetit ću, u Republici Hrvatskoj upravo u Zagrebu bilo najviše oboljelih od COVID-a i zagrebačke zdravstvene ustanove su u tome dale svoj veliki doprinos. Još jednom čestitke
djelatnicima i upravi bolnice u Rockefellerovoj i želim uspješan rad i ove post-covid ambulante. Evo, dobar dan svima. Ja ću odmah na početku zahvaliti ravnatelju specijalne bolnice za plućne bolesti gospodinu, to jest doktoru Artukoviću. Isto tako bi se zahvalio i doktoru Luetiću, predsjedniku Hrvatske liječničke komore na ovim riječima. Kao što je već rečeno, mi smo sada u situaciji ne samo da se borimo sa prevencijom, da što manje ljudi se zarazi COVID-om, ne samo da se borimo kao zdravstveni sustav sa liječenjem, nego se već i borimo i sa posljedicama koje su ostale na ljude koji su već oboljeli prije od COVID-a, odnosno sa rehabilitacijom. I ova ambulanta, ova izdvojena zapravo poliklinika, post-COVID poliklinika, je samo jedan korak u naporu grada Zagreba da se doprinese cijelom zdravstvenom sustavu u gradu Zagrebu, koji čine naravno i gradske zdravstvene ustanove, ali isto tako i državne zdravstvene ustanove, da se skrbi o tim pacijentima. Znači, nevjerojatno zvuči da je do sada ta jedna gradska ustanova, specijalna bolnica za plućne bolesti, obradila više od 2550 pacijenata post-COVID. Znači, post-COVID pacijenata, znači sve više i više raste potreba za rehabilitacijom i u tom smislu vjerujem da je ovo samo prvi u nizu koraka koje će biti potrebno napraviti. Zahvaljujem isto tako Domu zdravlja Istok koji je ovdje ustupio prostor, budući da je poliklinika, odnosno specijalna bolnica, se nalazi u Rockefellerovoj, kako bi to bilo i bliže građanima. Vidite da je ovdje isto tako se nalazi i COVID ambulanta, odnosno gdje se građani mogu cijepiti, gdje se mogu testirati, tako da smo htjeli na neki način da na ovoj pristupačnoj lokaciji se krene i sa programom posebice vezano za rehabilitaciju, ali isto tako i za prevenciju i za samo liječenje COVID-a. Evo, tako da, evo, htjeli smo i ono što bi ja evo iskoristio, ako mogu, ovu priliku da zahvalim svim zdravstvenim radnicima i radnicama u zdravstvenom sustavu ne samo grada Zagreba, nego cijele Hrvatske, koje sada, evo, gotovo sada već dvije godine su na nogama, pucaju po šavovima i nose se sa ovom pandemijom. Na njima je najveći pritisak od svih u ovom društvu i mislim da je stvarno, evo, želio bih iskoristiti ovu prigodnu priliku i pred Božićne blagdane da im zahvalim kao gradonačelnik grada Zagreba, da im poželim sve najbolje za Svetan Božić i uspješnu 2022. godinu koju nadam se da ćemo konačno dočekati kraj ove pandemije. Evo, od srca to želim svim zdravstvenim radnicima i radnicama, ne samo u gradu Zagrebu, nego u cijeloj Hrvatskoj. Ako ima kakvih pitanja, prvo možda vezano konkretno za ovu ambulantu, odnosno izdvojenu polikliniku, pa onda kasnije možemo na ove druge teme. Je li ima? Zahvaljujem na pitanju. Evo, poliklinika zapravo već započinje sa radom i danas su gore prvi pacijenti. Za sada je to 10 pacijenata dnevno. Očekujemo tijekom siječnja zapravo da krene puni pogon i sa specijalistima dodatno iz područja pulmologije, neurologije, kardiologije i ultrazvučne dijagnostike i pretpostavka je da će to biti 20 pacijenata dnevno. Što se tiče naše poliklinike, naravno da su one najčešće respiratorne i prirodno je da zapravo pacijenti sa respiratornim tegobama dolaze u našu polikliniku kao plućne bolnice, ali naravno vidimo tu i različite tegobe vezane uz kardiovaskularni sustav, probavni sustav, neurološki i slično. Lijek protiv korone koji stiga u Hrvatskoj, hoće li se on primjenjivati na tim pacijentima? To je lijek koji se primjenjuje kod akutno oboljelih. Pa to je zapravo jedan lijek koji je registriran i sa kojim čija primjena može započeti i u Hrvatskoj, ali zapravo, kako je danas tema, ova post-COVID zapravo obrada pacijenata, to je lijek koji se primjenjuje u akutnoj bolesti kod onih koji su tek oboljeli od COVID-a. Može jedno pitanje za gospodina Luetića, možda? Izvolite. Pa, odgovor možemo tražiti, ja mislim, u više razloga. Jedan razlog je i relativno niska cijepljenost. U svakom slučaju
Jedan od razloga su i relativno blage mjere koje imamo u Hrvatskoj, pogotovo zadnjih godinu dana. Dakle, više je faktora, ali onaj koji izravno utječe na stupanj teško oboljelih i umrlih je upravo razina cijepljenosti jedne države, odnosno nacije. Zašto varira postotak uspješnosti skidanja s respiratora u nekim bolnicama 80%, nekim 30%, koje je to razlog? Mislim da to treba dobro analizirati. Ne mogu ovako reći paušalno u kojim ustanovama je kakav postotak, ali u svakom slučaju znam da naši intenzivisti, anestezijolozi, specijalisti intenzivne medicine daju sve od sebe da bi svakog pacijenta koji je intenzivnoj spasili i pokušali izliječiti. Da, pročitao sam tu izjavu iz Svjetske zdravstvene organizacije, ali problem je u tome što to mora biti na razini ukupne svjetske populacije. Dakle, u Hrvatskoj nismo daleko od tog broja. Ono što zabrinjava što je razina cijepljenosti usporila, odnosno proces cijepljenja je usporio. I evo i ovim putem pozivam sve naše građane koji se još nisu da se cijepe, a one koji se jesu da uzmu booster, jer je to jedini način na koji možemo spriječiti broj teško oboljelih i nažalost preminulih, po kojima je Hrvatska u samom vrhu. Ovaj lijek protiv korone koji stiže, koliko je učinkovit? Lijek protiv korone o kojem ste pitali i doktora Tukovića je namijenjen akutno oboljelim. U Hrvatskoj smo ga dobili u relativno manjem broju, dakle on će imati svoju indikaciju kod akutno oboljelih sa određenim drugim stanjima koja impliciraju da je mogući teži ishod kod tih ljudi. Dakle, on će sigurno pomoći u jednom dijelu oboljelih. Ali nije način kojim ćemo mi moći izliječiti sve zaražene. Da, ali evo, samo za kraj bi isto tako, još jednom, isto tako pozvao građane, sugrađane grada Zagreba da uzmu tu booster dozu i sam sam je primio. Sad je smanjen smanjena preporuka što se tiče mjeseci nakon što je dobivena druga doza i evo, stvarno mi je pozvao građane da to naprave i da si ojačaju imunitet, posebice s obzirom na ove nove sojeve. Gradonačelniče, evo, svjetski skijaški klub je sve bliže, znamo da je završeno savjetovanje vezano za žičaru, koji su neki daljnji koraci, gdje je zapelo, gdje su papiri i kada možemo napokon očekivati to otvorenje, ako će ono uopće biti to treće i četvrte? Pa kao što znate, žičara nema tu osmu od sedam osam uporabnih dozvola već godinu dana. I evo, sad su napravljeni koraci, bio je dobar sastanak sa Ministarstvom zdravstva, Ministarstvom prometa i sa Državnim inspektoratom. Kao što i znate, pravni okvir se mijenja ne samo zbog tog razloga, nego i zbog drugih razloga i nadam se da će to biti u što kraćem roku. Kako vrijeme ide, sve manje izvjesno da će to biti do Snježne kraljice, međutim, ako to bude u siječnju, mislim, dok još zapravo počinje sama sezona, mislim da će biti dobro. Znači, svaki dan što ranije bude otvorena, to bolje za ZET, to bolje za građane, to bolje za prihode grada. Tako da u tom smislu nadam se da će to biti svaki dan, međutim, određene procedure se tu treba još uvijek ispoštovati. Jeste li možda razgovarali već o nekim detaljima, o cijenama karata? Jesmo, međutim, isto kao što znate, izabrali smo novog predsjednika uprave ZET-a, tako da smo tu, on će stupiti na snagu negdje krajem siječnja, tako da tu smo, imali smo i jučer jedan sastanak sa nadzornim odborom ZET-a na tu temu, tako da o tim cijenama i o samom sustavu ćemo uskoro izvijestiti javnost. Htjeli smo to isto tako nekako napraviti u koordinaciji sa novom upravom ZET-a, iako još uvijek nije stupila na dužnost. A evo, danas sam razgovarao sa ministrom Božinovićem na tu temu. Za sada, kao što znate, većina gradova u Hrvatskoj, pa tako i Zagreb, planiraju doček nove godine na otvorenom, tako da će se on vjerojatno dogoditi. Međutim, isto tako, s obzirom na nepredvidljivi razvoj vezano za epidemiju, posebice za soj Omikron, je moguće da tu budu neke upute nacionalnog stožera u zadnji čas. Trenutno su upute takve da se ti dočici mogu organizirati.
Naravno, to ovisi od grada do grada i u tom smislu Zagreb će vjerojatno imati doček na Trgu bana Jelačića. Međutim, on će biti u skladu sa epidemiološkim mjerama, što znači da kada bi se išlo u to, da će onda dio trga biti ograđen i da će u taj dio trga moći se jedino sa COVID potvrdama. To su upute na neki način ili preporuke i za druge gradove, i drugi gradovi isto idu tim smjerom, tako da je to isto tako jedini način da se uopće doček i organizira. Što se tiče samog programa, on je gotovo pri kraju, zadnji su dogovori i ugovori potpisuju, tako da uskoro bi isto s time išli van. To isto tako ovisi o nacionalnom stožeru, da li će to biti do ponoći ili će se ipak dopustiti da bude do jedan ili dva. To će isto tako ovisiti, vjerujem, doista onom zadnjem tjednu između Božića i Nove godine, kako će biti epidemiološka situacija. A za sada je više se ide u smjeru da županijski zapravo stožeri donose odluku o tome. Međutim, kažem, ovisit će doista o ovom zadnjem tjednu između Božića i Nove godine. Vidite da se jako brzo mijenja situacija u drugim europskim i svjetskim gradovima. Tako da, nažalost, to su takvi uvjeti da evo, ni dva tjedna prije Nove godine zapravo ne možemo znati točno u kakvim uvjetima ćemo to moći organizirati. S druge strane, jasno je da je advent u Zagrebu bitan dio, da je doček Nove godine u tom smislu isto tako bitan dio ponude. Tako da za sada, kažem, kako stvari stoje, ćemo ići sa dočekom i on će, vjerujem, nadam se, biti ipak malo kasnije za ponoć i produžen. Znači do jedan ili dva. A vi ste otišli u Bjelovar, kako to? Zapravo samo dva demografiju. Da, zato što bile su tri teme. Jedna od ključnih tema je demografija, bile su teme i promet i obrazovanje. Mogla je doći samo jedna pročelnica, s obzirom na brojne obaveze koje danas imam, nažalost nisam mogao prisustvovati tom sastanku sa županima, tako da je kao zamjena onda otišla pročelnica za demografiju, jer je to jedna od tema sastanka. Kako vaše stajalište o reformi lokalne uprave i samouprave, tu bi mogao cijelu jednu konferenciju za mene odraditi. Pa mislim, u svakom slučaju, smanjenje broja jedinica lokalne samouprave je apsolutno nužno. Mislim da se to isto sad vidi što se tiče financijske održivosti samih jedinica. U ovakvim vremenima kao što su pandemija, kao što je kriza, ona je vrlo upitna, posebice za manje jedinice. Veći gradovi se muče, poput Zagreba, ali isto tako imate Dubrovnik i druge financijski, a kamoli manje jedinice lokalne samouprave. S druge strane, već sam više puta rekao da mislim da i ovaj sustav gdje, pa čak i ovaj lex šerif model, gdje neizglasavanje proračuna koji predloži gradonačelnik znači nove izbori za predstavničko tijelo, a ne za gradonačelnika. A nakon tih izbora, ako predstavničko tijelo ponovno odbije proračun, znači novi izbori za gradonačelnika, ali i za to novo predstavničko tijelo. To sam tada kritizirao i kad nisam bio gradonačelnik i danas mislim da se to treba promijeniti. S treće strane, isto tako ovaj model da pročelnici, de facto gradski ministri, ostaju nakon promjene vlasti kao zaposlenici grada u mandatu kojim je neosporiv ni na koji način, je isto tako nešto što je problematično. I zapravo, kažem, meni će trebati vjerojatno, trebat će nam vjerojatno godinu dana od što smo preuzeli vlast da izaberemo sve pročelnike. I to nakon preustroja koji nismo mogli raditi dok ne krene nova fiskalna godina, on tek stupa na snagu 1. siječnja, pa onda u sve procedure natječaja koji su tu po zakonu potrebni, sve moguće žalbene rokove, testiranja i tako dalje. Na kraju zapravo dolazimo već do proljeća sljedeće godine i onda imate godinu dana mogućnost tek da izaberete gradske ministre. To je znači kao da postanete premijer i naslijedite ministre iz stare vlade i tek za godinu i morate upravljati nekim sustavom, državom, gradom i tek za godinu dana imate ministre koje ste odabrali. Malo ste govorili o dočeku Nove, ali ugostitelji traže da ovaj idući vikend lokali rade do 2 sata. Hoće li se to možda dopustiti? To mislim da će više biti zapravo ipak na nacionalnom stožeru, a ne na županijskim stožerima. Da, ima jedna kvartovska, ali dosta važna tema, tu sam i vas. Ne znam jeste li svjesni da već evo, drugi puta u godinu dana i treći puta otpadaju velike kolje fasade sa dječjeg vrtića Jabuka na Vrbanima 3. Dosta opasna situacija, na terenu mi javljaju da
je zaštićen ulaz u teretanu, zaštićen ulaz u poslovnu zgradu, a nije zaštićen ulaz u sam vrtić. Pa ne znam, znate da to, što se može napraviti? Pa informacija koja ja imam jest da je zaštićeni ulaz u dječji vrtić, radi se o privatnoj zgradi, tamo je dječji vrtić u najmu i u komunikaciji smo, znači, sa vlasnikom zgrade i sa izvođačima radova koji su onda osigurali zapravo sami prostor da se ne desi, ne daj Bože, neka nezgoda tamo, ali ne samo to, nego da se zamijene te ploče na fasadi, što je očito nužno napraviti i to je odgovornost, znači, kažem, privatnog vlasnika da napravi. Može timeline, kako se to mogu napraviti? Ha, rekli su u najskorijem roku, tako da mislim da vjerujem da razumiju koju odgovornost ima vlasnik privatne zgrade i izvođač radova da se, ne daj Bože, nekom nešto dogodi i da ta ploča padne nekome na glavu. Hvala lijepo. Sve više ilegalnih odlagališta otpada, pogotovo rubnim dijelovima grada, kako riješiti? A rekao sam već i na zadnjoj konferenciji za medije da dio rješenja leži u promjeni zakonodavnog okvira i pooštravanju kazni, posebice za ilegalno odlaganje otpada koje je postalo biznis u dobrim dijelovima grada. Mi imamo cijele šume u okolici, posebice uz rijeku Savu, koje su postale ilegalna odlagališta, gdje kamioni, šleperi istovaruju ilegalni otpad i to vrlo masno naplaćuju i to se ne može riješiti samo nekim malim kaznama. S druge strane, ono što želim najaviti, ali o tome isto nekih više detalja ćemo kroz siječanj komunicirati, jest da ide nova odluka o gospodarenju otpadom u gradu Zagrebu. To je naša zakonska obaveza, trebamo je usvojiti, to je gradska skupština treba usvojiti do kraja siječnja i tu ćemo imati različite prijedloge vezano za kako u ovom prijelaznom razdoblju naplatiti miješani otpad prema količini, što nije lako s obzirom na više stambene zgrade situaciju, a bez nekih investicija zbog kojih bi cijena otišla potpuno u nebo. A s druge strane, isto tako da ovaj model gdje su kante na ulici i spremnici na ulici ne može funkcionirati sa bilo kakvim sustavom naplate prema količini. Da su s jedne strane spremnici dostupni svima i da svako može ubaciti u te spremnike što god želi, a s treće strane mislim da ni ovaj kantograd koji imamo toliko spremnika na javnim površinama isto tako nije nešto što je zbog čega grad izgleda dobro, dapače. Tako da je to nešto s čime ćemo se baviti onda u sklopu toga isto tako i sa drugim stvarima koje su vezane za sustav gospodarenja otpadom. A rekao sam već što se tiče karata javnog prijevoza da ćemo tu napraviti analizu sa novom upravom, vidjeti koje su zapravo situacije, koji su prostori za uštede u samom ZET-u i onda nakon toga vidjeti šta je tu potrebno napraviti, iako je jasno da postoje nelogičnosti kada vam pokaz je jeftinije od zbroja pojedinačnih karata. Znači kad je pokaz skuplji od zbroja pojedinačnih karata za cijeli mjesec. Tako da tu očito da nešto ne funkcionira u ovom ili onom smjeru. Ili treba onda pojeftiniti ili treba poskupiti. Znači, tako da tu bi s obzirom na novu upravu i novi nadzorni odbor ćemo onda doći sa nekim modelom i vidjet ćemo da li tu treba korigirati cijene. Što se tiče otpada, tu trebamo definirati po odluci fiksnu cijenu. Fiksnu cijenu koja se definira prema zakonskim kriterijama takozvane minimalne javne usluge. Tu su objektivno iskazani troškovi koji moraju ući u tu fiksnu cijenu i to ćemo isto tako uskoro ovih dana predstaviti. Kardinal Bozanić vas je kritizirao u božićnoj poruci, ponajprije zbog ukidanja mjere roditelj odgojitelj, pa kako mu odgovarate? Pa ja nisam vidio da me direktno adresirao, tako da... Nije direktno, ali da, zbog stanoviti prijezri prema obiteljima s djecom piše omalovažavanje. Ja se ne osjećam prozvanim u tome. Tako da nemam namjeru polemizirati. Ja ću vas pitati vezano uz Novu godinu. Planirate li nastaviti tradiciju prethodne vlasti u vidu novogodišnjih posjeta službama kao što su policija, vatrogasci? Da. Da, znači sve službe koje su za vrijeme dok velika većina građana naravno se opušta i druži sa obitelji, sve te službe koje rade, a među njima su i zdravstvene službe, moj posao naravno nema svoje odmor, ja ću se tako biti aktivan i što se tiče protokolarnih obaveza i na novu godinu i svakako ću posjetiti sve
većinu hitnih službi koja tada radi. I naravno, ako će biti dočeka, isto tako pozdraviti građane na trgu. Samo da pitam, jeste li odabrali možda novog glasnogovornika ili glasnogovornicu, ili natječaj još traje? Pa on je pri završetku, tako da su tu sad neke još administrativne stvari, ali o tome isto tako na vrijeme. Vjerojatno ćemo imati sljedeću konferenciju, mogu to odmah sad najaviti, vjerojatno ćemo sljedeću konferenciju za medije imati uz neki još domjenak za novinare, pa ćemo moći i takve neke stvari proći i vidjeti kako možemo naprijediti komunikaciju s medijima. Hvala vam.